Danas će, moji dragi gledatelji, govoriti zašto imate tinnitus, koji su zapravo glavni uzroci i zašto ga nikada nećete izliječiti. Nažalost, tinnitus je jedan od onih bolesti i oboljenja koji osobe izuzetno teško pronalaze glavni uzrok bolesti. Jer kad pronađete glavni uzrok bolesti, onda možete razmišljati kako ćete prirodnim putem ukloniti uzrok, kada otkrenete zapravo sami uzrok, i simptomi tinnitusa će nestati. Međutim, velikim brojem osoba to je izuzetno teško i u današnjoj emisiji ću vam puno više govoriti o samom tinnitusu i zapravo zašto on nastaje. Možemo reći, danas znamo da od tinnitusa oboljavaju deseci miliona osoba diljem svijeta. Ime dolazi od latinske riječi tinire, što znači zvoniti. Tinnitus ćete osjećati kao kontinuirano zujanje, zvonjenje ili pištanje u uhu, a da ove senzacije ne uzrokuju niti jedan vanjski podražaj. Zujanje u ušima ili tinnitus je česti problem koji se javlja povezano s drugim stanjima. Tinnitus je simptom, a ne bolest, a ako je pacijenti doživljavaju kao zvukove u obliku šuma, zujanje u jednom ili oba uha, a da pritom nije prisutan podražajni zvuk u samome okruženju. Ono što je bitno, ajmo tako reći, za lakše razumijevanje, tinnitus ćemo shvatiti kao simptom. Uzrok je oboljenje vjerojatno nešto drugo. Mi danas znamo po nekakvim studijima, otprilike 15% osoba tijekom života doživljavaju nekakav oblik samoga tinnitusa. Problem je sa njime što on značajno narušava kvalitetu vašeg života i kada vi to imate mjesecima, da ne kažem godinama, onda on vama uzrokuje najčešće psihološke probleme kao depresiju, stres, anksioznost i puno toga. Ono što možemo reći, brojna medicinska stanja mogu uzrokovati i pogoršati tinnitus. U mnogim slučajevima točan uzrok se nikada ne pronađe. Istraživanja pokazuju da su neki od slučajeva tinnitusa uzrokovani pretjeranom osjetljivošću živčanih stanica, koji vode od uha do mozga te krivim prepoznavanjem signala u samom centru za sluh u mozgu. Neuroni ne služe samo za prijenos signala, već komuniciraju i s drugim neuronima razmjenjujući signale. Ti povratni signali potiču i utišavaju druge neurone, a kako veze među neuronima jačaju, tako oni postaju osjetljivi na drugu vrstu podražaja. I ono što moramo reći, dakle, naše uho i naš mozak vam rade sinergijski na, dakle, sam ovaj mehanizam. I naš mozak zapravo u našem uhu i našemu tijelu govori koji su mu zvukovi bitni, koji su zvukovi recimo potpunosti nebitni. Međutim, kod naravno samoga tinnitusa ova situacija se često naravno preokrećuje. Ono što možemo reći, među fizičke i opipljive uzroke zujanja u ušima ubrajamo oštećenja stanica unutarnjeg uha, malene delikatne dlačice, u unutarnjem uhu osjećaju pritisak zvučnih valova, što izaziva oslobođenje električnog signala kroz šušni živac do samoga mozga. Vaš mozak interpretira ove signale kao zvuk. Kada su neke od tih stanica oštećene, signali više ne dopiru iz uha do centra za sluh, pa neuroni koji više ne prenose signale sada prisluškuju zdrave neurone i trakaju, stvaraju pozitivne zvukove. Kažem, nažalost, ja vam to gledam redovito kod mojih pacijenata, praktično vam je nemoguće otkriti uzrok bolesti i onda vam se to manifestira dugi vremenski period. Što je zapravo danas znamo da su jedni od najčešćih uzroka zapravo zašto nastaje sami tinnitus. Prije svega očekujte infekcije uha i genetsku predispoziciju. Određeni kardiovaskularni problemi koji utječu na protok krvi, arterije i živce. Muškarci češće oboljevaju od žena i naravno morate uzeti u obzir godine života, jer starije osobe puno češće oboljevaju od mlađih osoba. Dakle, ponekad postoji genetika, postoje ponekad određene infekcije koje vi nikako niste otkrili, pa onda imate onu situaciju cijelo vezanu za naravno starije godine života i još razmišljamo apsolutno o tome da protok krvi, recimo funkcija arterija i živaca u vašem uhu nisu u adekvatnoj funkciji. Morate naravno to provjeriti. Ako je nešto od tog problem, onda idemo prirodno liječiti pa ćemo ukloniti tinnitus. Međutim, tinnitus može biti itekako uzrokovan prije svega pušenjem, ozljedama glave, čeljusti ili vrata, infekcijama gornjih dišnih puteva poput upale sinusa ili teže prehlade. Osobe koje prekomjerno konzumiraju alkohol ili opojne droge
u punom većem su riziku od ove bolesti. Osobe koje rade posao u velikoj buci imaju puno veću šansu razvijenja tinitusa, opstrukcije kanala u uhu, operacije, čak i upotrebe samih lijekova. Dakle, ovo su svi potencijalni uzroci. Specijalno, recimo, rekli smo imate infekcije gornjih dišnih puteva, upale sinusa, sve to često može doći kao problemi sa samim uhom. Jedan od onih interesantnih razloga zašto imate problema sa tinitusom može biti možda lijekovi koje vi konzumirate svaki dan. Jer mora tih lijekova, veliki broj vas pije nemilice lijekove redovito, imaju nus pojave. A neki od tih nuspojava možda može biti problemi sa uhom. To morate provjeriti sa vašim medicinskim stručnjacima koji su vam preporučili lijekove ili ga zapravo za Boga miloga pročitajte nekada u životu one nuspojave lijekova koje pijete. Znate onu stranicu kada otvorite od jednog pola metra i govorima što sve može potencijalno uzrokovati neki lijek koji pijete. Moguće, možda je u pitanju nekakav lijek pa morate mijenjati ovu situaciju. I još nešto što ja često vidim u svojoj praksi. Imate tinnitus radi problema sa vratnom kralježnicom. Jer vratna kralježnica je naravno povezana sa mohom i sa mozgom i sa uhom. I ako imate neke teže kronične promjene na vratnoj kralježnici, artrotske promjene, probleme sa živcima, moguće da radi toga imate tinnitus. I kada riješite probleme sa vratnom kralježnicom, onda rješavate probleme i naravno i sa samim tinnitusom. Ono što je tako moramo reći, nećete vjerovati da osobe sa anemijom, rupturom bubnjića, belovom paralizom, čak pothranjenost i kroničan nedostatak najvažnijih minerala i vitamina uzrokuje ovaj problem. Problemi sa živcima kao što su multipla skleroza, migrenske glavobolje, bolesti štitnjače, hormonalne poteškoće, Menierova bolest, sve to može uzrokovati tinnitus. Jeste ikad čuli da možete bolesna štitnjača uzrokovati tinnitus? Vjerojatno niste. Veliki broj tih bolesti i oboljenja vama vi već imate i to bude uzrok je dakle ta bolest, a ovo je dakle simptom ovog oboljenja. Zato morate voditi računa. Evo recimo interesantna je stvar, kroničan nedostatak bitnih minerala i vitamina u tijelu, o tome sam već pričao na ovome kanalu, može uzrokovati tinnitus. Rekao sam, uzroka je puno, ključ da vi kada riješite vaš tinnitus biti će prirodno liječenje i otkrivanje uzroka bolesti. Kada to ništa niste u stanju napraviti, što naravno najčešće niste, onda makar se posvetite super zdravom načinu života. Prakticirajte zdrave režime prehrane, unosite prirodne lijekove, pa onda dajte si šansu sa zdravim načinom života da vaše tijelo deaktivira samo nekakvu bolest, pa da je onda možete riješiti. Međutim, ja znam da je to vama iznimno teško, praktično nemoguće, zato vam trebaju stručnjaci koji će vam pomoći ovoga tipa. Moji dragi gledajte, da li imate tinnitus? Zapravo da li ste ga nekada izliječili? Od čega je zapravo bio uzrok samog tinnitusa? Pišite, komentirajte dolje ispod videozapisa, veliki broj će pogledati osoba ovog tipa i ovu današnju emisiju, pa ćete možda pomoći. Dakle, pišite, komentirajte dolje ispod videozapisa. I naravno, ukoliko vam se sviđa ovaj videozapis, podijelite ga i sa vama dragim osobama. Jer za sve vas koje je stalo da pomognete i drugim osobama, a ja vjerujem da je, onda moramo širiti ove videozapise. Jer kada ih širimo, onda će puno veći broj osoba ozdraviti i super će dobiti informacije vezano za zdrav način života. Velika vijest za moje drage gledatelje, moja prva knjiga koja se naziva Isprekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti izlazi u 12. mjesecu, vjerojatno negdje u drugoj polovici 12. mjeseca. Za sve vas koji želite super zdravo živjeti i želite dati nevjerojatnu šansu da imate život bez bolesti i dugovječnost, Isprekidani post vjerojatno najjači alat na svijetu što postoji. Ja sam na isprekidanom postu preko 15 godina, znam ga u detalje kako se prakticira. Radim preko 15 godina sa mojim pacijentima, tisuće osoba su mojih pacijenata samo se riješili bolesti prakticirajući isprekidani post. Milioni osoba diljem svijeta ga prakticiraju, nevjerojatan broj studija pokazuje da ovo je nešto najbolje što trebate imati za svoje zdravlje. Zato za sve vas, ovo će biti vjerojatno najbitnija knjiga koju ćete ikada u životu pročitati, treće vam za cijeli život, jer će omogućiti zdravlje i dugovječnost. Pratite redovito moje emisije, knjigu ćete moći kupiti na mojoj internetskoj stranici www.mariolab.eu.
To je internetska stranica moga kanala. Imat ćete opciju kupiti knjigu kao fizička tiskana knjiga, ali kao audio knjiga i kao e-knjiga. To će sve biti na mojoj stranici i knjiga će biti prevedena na hrvatski, engleski i njemački jezik. Za sada, u drugoj godini ćemo vjerojatno prevoditi naš druge strane jezike, to ćemo vidjeti o naravno potrebama toga tipa. Međutim, za sada pratite moje emisije, uskoro ćete dobiti informacije kada ćete kupiti moju prvu knjigu. Vi, ukoliko sada pogledate recimo ovdje dole ispod video zapisa, vidjet ćete da postoje 4 mogućnosti, odnosno 4 razine pridruživanja našemu kanalu. Za svake od tih određenih vrsta razina dobit ćete od mene osobno specijalne pogodnosti. Za neku određenu, ajmo reći, mjesečnu pretplatu, koja može biti od manje do veće, imat ćete razne mogućnosti. Da ćete dobivati specijalne značke vrijednosti, do specijalnih emojija. Ono što ćete u velikom broju slučajeva dobiti, što je ja mislim jako interesantno, dobit ćete specijalne video zapise i uvede u moj život samo za vas koji ste članovi ovoga kanala. Ove video zapise nitko drugi neće gledati osim vas i puno drugih pogodnosti možete pročitati naravno dole ispod video zapisa. Svi moji dragi gledatelji, naravno, rekao sam da su nekakvi vitamini jako ključni za zdravlje vašega uha, koji će vam vitamini pomoći otkriti ovom video zapisu pored mene. Hvala što me pratite me i dalje. Do druge emisije, lijep i ugodan pozdrav.